Kolega Bulj, izvolite. Ministre, Ured europskog tužitelja istražuje predsjednicu von der Leyen zbog 40 milijardi eura na javne nabave cjepiva. Da li možete nama ovdje kazati da su bili kod vas zbog nabave hrvatske cjepiva, znamo što se događalo sa Pfizerom i sa tim javnim nabavama koje su bile sve osim transparentne, to je vrlo bitno zbog naših građana i vrlo bitno je kazati ovdje da li imate informaciju, tj. Trebali bi imati koliko ljudi od teških bolesti za vrijeme korone nije moglo izvršiti preglede u bolnicama, govorimo evo o tumorima i ostalim teškim bolestima za vrijeme korona krize i koliko je ljudi umrlo zbog toga što nije moglo dijagnostički ili operacijski izvršiti u bolnici ono što mu je potrebno. Hvala. Izvolite odgovor. Hvala vam lijepo. Dakle, na pitanje o tom postupku na nivou Europske komisije apsolutno se ne mogu referirati, ne znam o čemu se radi. Ono što znam da je RH kao i sve druge države članice EU sudjelovala s naše strane u vrlo transparentnom procesu. Vrlo vjerovatno je netko sa čela EU bio u kontaktu sa proizvođačima farmaceutskih firmi i lijekova i cjepiva iz razloga što svjedočite situaciji sa AstraZenecom kad smo unatoč sklopljenim ugovorima ostali de facto bez cjepiva i bili izloženi velikom riziku da nam drugi proizvođači poput Pfizera tada nisu izišli na neki način prema našim potrebama i interesima. Stoga pozdravljam zajedničku nabavu. Ona je Republici Hrvatskoj kao maloj zemlji omogućila daleko lakšu nabavu svih lijekova koji su do sada bili jasno učinkoviti u covidu. Imate povredu Poslovnika, kolega Bulj, izvolite. Hvala lijepo, ministre, povrijedio sam 238, omalovažava zastupnike. Kad je sve transparentno, zašto krijete ko zmija noge iz Ministarstva zdravlja sve javne nabave po pitanju nabavke opreme, cjepiva, jednostavno mi nemamo nikakvih podataka. Zašto javnost nema nikakve podatke i postavlja se ključno pitanje. Zbog čega krijete kao zmija svoje noge javne nabave medicinske opreme, cjepiva za vrijeme COVID-19? Hvala vam kolega Bulj, znadete i sami da ste replicirali, dobili ste treću opomenu i gubite pravo govora po ovoj točici. Kolega Pavliček, izvolite. Poštovani ministre, u izvješću se navodi da od 2020. do 2023. godine je Republika Hrvatska ugovorila 19,2 milijuna doza cjepiva, što znači da je za svakog odraslog stanovnika Hrvatske predviđeno da se cijepi čak 6 puta do 2023. Koliko ova cjepiva koštaju Republiku Hrvatsku i hrvatski proračun i koliko je do sada uništeno cjepiva jer im je istekao rok zbog toga što se prevelik broj cjepiva naručivao? Izvolite odgovor. Ovako, dakle, nabavljena su cjepiva i to je ono što je strategija Svjetske zdravstvene organizacije, da cjepljenje protiv COVID-a postaje cjeloživotno, dakle stalno. Stoga je vrlo lako moguće, volio bih da se to ne desi, da nas omikron i nove varijante COVID virusa napuste i da iščeznu. Međutim, lako je moguće da će one biti u našem okruženju i buduće i stoga je potrebno nabavljati te doze cjepiva. Kada je riječ o ukupno uništenim cjepivama, ja ću vam reći sljedeće. Dakle, u Republiku Hrvatsku je ukupno pristiglo 9 milijuna 780 tisuća cjepiva, utrošenih doza je 5 milijuna 318 tisuća, ukupno neutrošenih doza je 4 milijuna 452 tisuće, od čega je 1 114 tisuća donirano i 426 tisuća uništeno. Zbog isteka vremena njegovog djelovanja i zbog činjenice što se hrvatski građani nisu cijepili u planiranom opsegu. Kolega Sačić, izvolite. Poštovani gospodine ministre, slažem se s vama u dijelu kada kažete da je primarna zdravstvena zaštita potpuno bila blokirana, zanemarena obavljanjem svojih teških zadaća na spašavanju stanovništva Republike Hrvatske u počecima te drame, COVID drame. Također, slažem se s vama kada kažete da je izjednačavanje i statistički podaci
uspoređivati broj mrtvih u Hrvatskoj sa drugim državama potpuno irelevantno, jer u Hrvatskoj ima tisuću razloga zbog kojih su ti ljudi umrli, ne od korone, s koronom, zbog toga što im nije pružena pomoć i tu se slu... Međutim, ono što se ne slažemo apsolutno kada kažete da je suludo, da nije dobro, da je nazadno, da je izvan pameti, smatra da cjepivo nije učinkovito. Cjepivo, kako vidimo po svim podacima, ne daje garanciju niti da se zaustavi širenje, niti nešto drugo. Sad su to i statistički podaci, ali ja neću o tome, na tome inzistirati. Ja ću inzistirati kolega da kažete Sačić, šta je s primarnom zdravstvenom zaštitom. Kolega Sačić, molim vas. Molim vas. Izvolite odgovor. Primarna zdravstvena zaštita mora biti temelj zdravstvenog sustava. Sve zemlje koje promišljaju svoje zdravstvo jačaju primarnu zdravstvenu zaštitu. To je pravac našeg reformskog kretanja. To je potpuno nedvojbeno. Znači, organizacijsko jačanje primarne zdravstvene zaštite, potom kadrovsko jačanje i financijsko jačanje su osnovi našeg promišljanja i kretanja u budućnosti. A što ste me ovo zadnje pitali? Dobro, još nešto jeste, ali nebitno sad, ok. Kolega Miletić, izvolite. Hvala vam, predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani gospodine ministre. Što ste nam govorili? Govorili ste da širenje virusa se spriječava cijepljenjem. Što kaže Pfizer u EU parlamentu na svjedočenju? Janine Small, Pfizerova direktorica, nikada nismo radili istraživanja takve vrste. Ja ću je sad citirati, ministre. Cjepivo protiv COVID-19 nije testirano na prijenos i širenje zaraze prije puštanja na tržište. Govorili ste, COVID potvrde su osmišljene i da spriječe širenje virusa. Što se dogodilo? U bolnicama prošle godine četvrtina cijepljenih je umrla. To su podaci HZJ, gospodin Capak pustili su prije par dana to vani. Dakle, elementarna logika govori da i cijepljeni su prenosili virus, a vi ste uvođenjem COVID potvrda u stvari omogućili virusu da uđe u bolnice. Dakle, molim vas vaš komentar na direktoricu Pfizera i na ovu drugu stavku. Hvala ministre. Izvolite odgovor. Mi smo vrlo rano upravo u sustavu zdravstva i socijalne skrbi uveli COVID potvrde i mišljenja sam da su upravo one spriječili znatno veći ulaz virusa u zdravstveni sustav. Potpuno jasno. Cijepljenje možda nije testirano, ali je klinički potpuno jasno dokazalo da cijepljeni manje prenose virus. Više nego jasno. Prema tome pogledajte recentnu zdravstvenu, stručnu i znanstvenu dokumentaciju i malo se o tome raspitajte. Stoga mislim da je uloga COVID potvrda u zdravstvu i socijali, a kasnije u drugim aspektima društvenog života bila i zadovoljavajuća i da je u potpunosti poslužila svrsi. Mi smo vam svojedobno objavljivali koliko se dnevno od onih koji su testirani brzim antigenskim testovima, koliko je njih bilo pozitivno. Oni bi svi, da se nisu testirali i saznali da su pozitivni, ušli u svoje radne sredine, ušli u bolnice i širili bolest. Hvala prema vam. Tome ne možete to negirati. Kolega Miletić, povreda. Članak 238, predsjedniče Hrvatskog sabora. Gospodine ministre, znate da sam duboko u temi, ja ću poslije vam citirati baš. Vi ste citirali pod utjecajem kineskog akademika, pod navodnicima, je li znate o kome je riječ, Škotsku, ali ste zaboravili da u Škotskoj su testirali cijepljene. I to je stvar, mi smo govorili ja ovdje, dakle testirajte sve, testirajte i cijepljene, a vi to u prošle godine u listopadu niste radili. I zato je virus ušao u bolnice i zato su ljudi umirali toliko više nego što su trebali. Kolega Miletić, to je vaš stav, to je bila replika, to nema veze s povredom Poslovnika, tako da dobivate opomenu. A ovo možete reći u pojedinačnoj raspravi, u raspravi kluba, ali ne ovako sada da zloupotrijebite povredu Poslovnika.